Ova tema kako ćete i policajci i antiteroristi hrvatski, i vojna policija, špijuni stranih zemalja, ilegalne obavještajne službe, ilegalne paraobavještajne organizacije, ilegalne paravojske Hrvatske, Bosne, Srbije, ilegalni trgovci ljudima, robljem, ilegalni robovlasnici koji glume robovlasnike cijelih gradova i tak se i ponašaju. Objasni to što 13 godina špionirate civile koji ne zarađuju ni 100 € mjesečno. I to i porečka policija, i policija Bjelovara, i Pule, Rijeke, Splita, Osijeka, policija iz Vukovara, pa Samobora, pa Bosne, pa Srbije, pa Albanije, pa vaši veteranski paravojni kolege, pa obavještajci, pa kako ćete vi objasniti što špionirate osobu koja ne zarađuje ni 100 € mjesečno jer je već 13 godina nezaposlena? Mi će reći da iskorištavate siromašne za svoje kriminalne poslove i to brojni ilegalni špijuni i ilegalne organizacije. 13 godina ste iskorištavali siromašne osobe za svoje ilegalne poslove kojima ste zaradili milijarde.